Čuli ste kome je prijedlog upućen? Svima onima koji su prije izbora govorili o tome da u Hrvatskoj neke stvari treba promijeniti. Svi smo potpuno svjesni da je ovo sa Turudićem bila svinjarija koja se mora popraviti. Svi smo potpuno svjesni da ovo sa Lex AP vraća Hrvatsku godinama unazad i slobodu govora u Hrvatskoj, ako ne i desetljećima, i da to trebamo promijeniti. Oko toga smo svi suglasni. Ali ima i brojne druge inicijative koje su razne stranke davale u zadnjih nekoliko godina. Od istražnih povjerenstava, primjerice oko financiranja medija, preko povećavanja dječjeg doplatka, promjene načina usklađivanja mirovina. To su stvari oko kojih se može nakon toga razgovarati. Ali ovo je nešto za što znam, jer sam pažljivo pratio kampanju, da su svi govorili da treba promijeniti. I to, ako se dogovorimo, možemo napraviti odmah. To znači da je zastupnicima nacionalnih manjina taj poziv nije upućen? Poziv je upućen, kao što sam rekao, svima, osim jednoj političkoj opciji. A to je HDZ-a... Ali niste kontaktirali, je li to upućujete preko medija ili posebno zove? Ne prepričavam svoje razgovore, niti ću vam ovdje reći s kime sam pričao, a s kime nisam. Možete me pitati koliko god puta to hoćete, moj odgovor će biti isti. Izvolite. Koji je konkretno vaš plan C koji ste najavljivali? Je li to negdje na putu što možemo predložiti da se ide preko Sabora, da kad se skupimo preko Sabora u Vlade? Dakle, ja sam vam upravo sada rekao što predlažem i što govorim. Što je plan A, B, C, D i tako dalje, zadržat ću neke stvari za sebe. Znači li to da ste odustali od skupljenja 76 mandata? Ajde da ponovim što sam rekao, jer očito nije bilo dovoljno jasno. U ovom trenutku smatram prioritetom da konstituiramo Sabor. Kako bi odmah mogli napraviti stvari oko kojih nema prijepora. Ovo su dvije, za koje sigurno nema prijepora. Turudić i Lex AP. To možemo napraviti dan nakon konstituiranja Sabora, možemo napraviti isti dan. Doduše, za Lex AP ipak bi trebalo proći savjetovanje sa zainteresiranom javnošću sukladno određenim hrvatskim zakonima koji to zahtijevaju. Za Turudića ne. Dajte, pustite da završim rečenicu, molim vas. Što se tiče vlade, nakon toga imamo vremena da razgovaramo o svim modalitetima.